Postoje mjesta koja ne traže buku da bi bila primijećena. Kruškovača, samo nekoliko kilometara od Cetingrada, na samom rubu karte, tamo gdje cesta postaje priča. Kažu da se na Kordunu tišina najbolje čuje. Ovdje u Kruškovači ona ima poseban miris, po zrelim kruškama, šljivama i po svježem zraku koji dolazi s rijeke Korane. Ovo nije mjesto s naslovnica, već mjesto koje se osjeća tabanima i dlanovima. Pogled s ovih brežuljaka seže daleko, sve do bosanskih planina s jedne i Kleka s druge strane. Kruškovača stoji na uzvišenju, kao otok u moru zelenila. To je zemlja gdje se još uvijek poštuje ritam godišnjih doba, gdje zime znaju biti duge i bijele, a proljeća eksplozija života koju moderna buka još nije uspjela ugušiti. Povijest Kruškovače nije zapisana u velikim knjigama, već u kamenim temeljima koji prkose vremenu. Blizina starog grada Cetina podsjeća nas da su ovdje stoljećima stražarili graničari. Danas su stražari samo tihi voćnjaci i poneki putokaz koji putnika usmjerava prema Cetingradu. Svaka kuća ovdje ima ime i prezime. Iako su mnoga okna danas prazna, zidovi još uvijek čuvaju toplinu generacija koje su ovdje učile što znači živjeti od zemlje i za zemlju. Danas Kruškovaču čuvaju oni najvjerniji, ruke koje znaju teksturu kordunskog kamena i miris prve brazde. Njihova su lica prava mapa ovog sela. Kruškovača nije pustoš, ona je mir. Ona je prilika da usporite i čujete vlastite korake na makadamu koji vodi prema Korani. Dok hodate kroz Kruškovaču, imate osjećaj da svaki korak odjekuje kroz povijest. Možda je stanovnika manje nego prije, ali duh sela, taj neukrotivi kordunski inat i ljubav prema rodnoj grudi, ostaje postojan. Kruškovača ne odlazi u zaborav. Ona samo čeka neke nove korake koji će prepoznati njezinu ljepotu. Ovaj dokumentarac u slikama ne završava ovdje. On je samo pozivnica. Da dođete, vidite i osjetite tišinu koja govori više od riječi. Kruškovača vas čeka. I njegovih uza. O Kruškovačo, tišino od zlata, u tebi mi svaka stopa odzvanja. Nisi selo, ti si rajska vrata, što ih srce u tuđini sanja. Kruškovača, tamo gdje kamen spava,